uvijek kad se probudi ovako lijepo vrijeme, onda se u svima nama probudi i kreativa. E pa tim povodom danas ćemo pričati o radionicama iz kreativnog crtanja i slikanja u suradnji s Muzejom Prigorja. Sve o tome reći će nam naši prvi današnji gosti. Sa nama su Sanela Đuninec-Rajić i Domagoj Marojević. Dobro jutro i dobro nam došli. Pa možda zapravo da za početak predstavimo o kakvim se radionicama radi, o čemu je točno riječ? Pa cilj radionice je da na zabavan i kreativan način približimo djeci tradiciju prigorskog kraja i da kroz taj način afirmiramo, znači, elemente života i odrastanja kao igru. Eto, od radionice će se održavati vani na otvorenom i povezat će se sa Muzejem Prigorje na taj, eto, jedan zanimljiv način oslikavanja tih igračaka. Kako je Domagoj zapravo došlo do ove suradnje i zašto ste se odlučili baš za tradicijske igračke? Evo, to suradnje je došlo tako što je gospođa Sanela me kontaktirala kao muzejskog pedagoga Muzeja Prigorja, a ja sam već prije 3-4 godine održavao niz radionica na temu igre. Što me potaklo na to? Na to me potaklo sve veći broj djece koja su zarobljena u virtualnom svijetu. Znači, ne možete proći po cesti da ne vidite djecu. Parkovi su prazni, a mobiteli su u rukama. Znači, to je krenulo od... Postoji riječ hikikomori. Hikikomori je u stvari u doslovnom prijevodu s japanskog znači povlačenje u sebe. Znači, asocijalnost totalna. Znači, ovisnost o virtuali. Znači, ovdje, u tom virtualnom svijetu, čak i djeca koja su možda u školi zlostavljanja, koja su slabija, u tom virtualnom svijetu sa switch on off mogu postati junaci koji su u tom svijetu jaki. I zato se i dešava niz tih po školama vani da djeca zaluđena time pobiju svoje kolege. I onda smo htjeli, ja ću imati jednu prezentaciju u sklopu radionica gdje ću probat djeci pokazat koja je štetnost virtuale pretjeranog korištenja. Znači, za djecu predškolske dobi se preporuča do pola sata dnevno. Za djecu školske dobi do sat i pol korištenja televizije, mobitela ili kompjutera zajedno. Znači, ja ću ih probat naučit kroz prezentaciju da je štetno zbog pretilosti, zbog deformacije kičme i probat im objasnit neke stvari kod izlaska u prirodu. Znači, kako koristiti vodu, kako u prirodi naći vodu, korištenje vatre, kad se izgubiš u divljini, orijentacija. Ja ću im na taj način pokušati. Jer i kada vidite sad u zadnje vrijeme na igralištu djecu, nema više da se curice i dječaci igraju zajedno. Dečki su u svom svijetu, djevojčice u svome, nema više. Sve manje graničara, gumi-gumija, lovite, tako. Tako da ću ih probat vratit barem malo. Jer kolege Maršić i Zoričić su u bolnici, sestara Milosrdnica, čak otvorili savjetovalište za ovisnost o računanju. Znači, djeca već od 10. godine se roditelji javljaju, a kad se roditelji već jave, to je već ozbiljan problem. Strašno. Znači, djeca zapostavljaju učenje, ne jedu, ne spavaju. Socijalni aspekt. A to je posljedica u velikom broju slučajeva što je roditeljima tako jednostavnije. Da. Pred televizor, mama kuha, dijete, to je najjednostavnije oditi za kompjuter ili pred televiziju. To je najveći problem današnjeg društva. Po meni, u Koreji je to do 80% klinaca je ovisno. Strašno. No dobro, što će se odvijati danas onda ispred muzeja, u koliko sati i tko sve može sudjelovati? Pa ovako, to će početi u 5 sati, znači vani. Igračke koje smo nabavili su ručno rađene koliko smo god mogli nabaviti, jer s obzirom da prigorskih pravih igračaka više nema, bila je zadruga Vidovec, odnosno SEO, tamo gdje se to radilo. Sad je to više po sve po Zagorju, ali eto, mi smo se uspjeli nekako snaći i stvar je u tome da će oni nekako kroz
te naše starinske fotografije koje što smo prije radili, približiti im, znači taj neki temelj od kojeg zapravo mi svi potičemo, naša kultura, jer ja sam vidjela kako vodim te poduke, da djeca zapravo uopće nisu svjesna naših, mm-hmm. naših tradicija, a tradicija i temelj naše suvremenosti leže nekako u tome. Eto, pa htjeli smo što više približiti ljudima i odraslima da dođu, da vide od kud potječemo. Eto, s obzirom da smo tu iz Prigorja, pa nekako je logički slijed da krenemo iz prigorskih igračaka. Kakav je uopće interes djece za ovakvim radionicama? Interes je poduke. Za poduke je jako veliki interes, zato što je treba biti jako kreativan i treba im nuditi mnogo raznih izazova. Znači, izlazak i odlazak u prirodu, što manje ostanak u unutarnjem zatvorenom prostoru, isto tako što Domagoj naglašava. Ja u svojim podukama imam iskustva sa djecom od 5 godina pa i do odraslih. Djeca su željna igre. Ja vidim da to njima fali. Oni gledaju samo kako će se igrati. Za obavezama su zatrpani. To je izvan nastavnim aktivnostima. Znači, oni nemaju tih 5 minuta, 10 minuta da bi oni procesuirali ono što su tokom dana doživjeli u školi, da bi oni mogli napredovati sljedeći dan, sljedeći korak napraviti u svom nekakvom razvojnom procesu. Zato je ta igra važna i zato je nama važno da to nekako osvijestimo. Mm-hmm. Jer se to počelo nekako gubiti krivo ići. Eto. Sad baš kad ste ovo pričali, zapravo govorimo cijelo vrijeme, ovo je nekakva vrsta van nastavne neke aktivnosti, neke radionice. Pa kako djeca reagiraju mimo ovog likovnog segmenta i na ovaj dio predavanja i nekako učenja, kad je i to još jedna van nastavna aktivnost gdje još nešto trebaju učiti? Kakve su reakcije na to? Ovo je sad možda prvi ili drugi put da je to izvan nastave. Mm-hmm. Ja inače u muzeju kad držim radionice vezano uz škole, znači meni dolaze škole. Sad sam nedavno imao radionice gdje su djeca slagala maketu muzeja, znači razvijanje motoričke sposobnosti, onda keramičke radionice i radionice sa 3D penovima. I klinci su, došao sam u školu i to je jako pohvalno, u školu Adamovec, koje je selo, gdje su mi klinci 7. razred, koji su već u pubertetu. Toliko sam se jako bojao kako će oni reagirati na slaganje makete muzeja. To je bilo genijalno iskustvo. Jer po meni, po mom iskustvu, što dalje odlazim od centra grada, to su ta djeca prirodnija, normalnija. Nije ih toliko taj kvar preuzeo. To je bila skupina sedmaša. Kroz tu radionicu mi smo razgovarali i o profesorima u školi i o zaljubljivanju. Znači, mi smo radili radionicu i odradili jedan lijepi razgovor i lijepo druženje. Tako da su radionice jako prihvaćene među klincima. Ali to njima nešto novo. Ali onda je na meni zadatak da ja osmislim radionicu koja njima neće biti dosadna. I mi nismo tu protiv nekog napretka. Normalno da je napredak, naravno, da. I tehnologija sve. Njima treba netko ko će kontrolirati na koju stranu usmjeriti kvalitetno to i djecu. Dozirati, možda nekako rasporediti. Da, dozirati, rasporediti, jer treba to, naravno. Idemo naprijed, nećemo se sad vraćati, ali opet moramo nekako znati to porijeklo i to povezati i ovo danas nekako, kako vi kažete, usmjeriti pravilno. Ja bi možda trebalo u škole uvesti više likovnog odgoja ili nekih kreativnih sadržaja gdje bi se djeca možda razvijala. Škola jako nudi malo vremena likovnog odgoja, 45 minuta. Zapravo to je ništa da učitelj jedan može u tom satu nekako kreativno, eventualno ako bi odlazili u nekakve van nastavne aktivnosti, što bi isto bilo dobro, posjetiti muzeju ili tako nešto. Znači, to sve ovisi o učitelju, kako će on rasporediti to vrijeme koje ima, a koje je jako, eto... Da, iako u 45 minuta ne stigne baš otići do muzeja. Ne stigne, da. Znači, te neke van nastavne nekakve izlete, šta, ako bi se to moglo nekako uskladiti, povezati, ali to je to.
Ali zapravo rekli smo kako sve napreduje, tako napreduju i te igre, postali smo, ušli smo u taj virtualni svijet, djeca su nekako updatana verzija nas kad smo bili mali, youtuberi, blogeri i slično. Mogu li se djeca danas zadovoljiti tom, na to, koje su na toj razini intelektualnih nekih sposobnosti igrom? Pritom ne omalovažavam, da pače, jako vrijednujem i zagovornik sam ovakvih igara i ovakvih igračaka jer se razvijaju motoričke sposobnosti i slično, ali mogu li se djeca danas na toj razini življenja zadovoljiti igrom sa drvenom igračkom? Pa ja mislim da. Ja mislim da može. Stvar je zapravo, kao što sam rekla, kreativnosti same. Znači, iz te drvene igračke mi možemo povezati temelj, ali možemo dalje se razvijati. Možemo napraviti, iz nje može izaći neka tehnološka, ali igranje igrica same po sebi kao takve je zatvaranje u jedan balon sebe. Znači, tu postoji mogućnost suradnje sa drugom djecom, tako, komunikacije međusobno, što je važno za daljnji razvoj govor. A zatvaranje u sebe kroz mobitel i igru, oni vide da je to zapravo njima užasno jednostavno. Oni su u tom svijetu koji je jednostavan. Ovaj stvarni svijet, on je teži. I zato ostaju u tome i nemaju potrebu, niti volju, niti želju da krenu u druženje. Jer čemu da ja sad idem kod prijatelja kad ja mogu s njim preko mobitela, eto, igrati igricu? Ne, apsolutno. Jer na ovome im je sve servirano. Oni dobijaju slike, dobijaju animacije, njima je sve, zapravo taj neki svijet je virtualan, potpuno iskreiran, drugačije i van realnog. A ovdje ipak treba neki effort, neki trud uložiti da bi se poigralo, pa zato mislim da je malo im je to možda danas teže s obzirom na serviranost informacija i aplikacije i svega drugog. Točno, da. Je li po školama sad, moja djeca u školi imaju izbornu nastavu iz modelarstva. Mm-hmm. Tako kroz škole ide to modelarstvo i rade jako puno s drvetom i ja vidim po svom djetetu koliko je moje dijete zadovoljno kad ono napravi gotov, lijepi proizvod. Da. Znači, oni sami mogu raditi igračke u školi. I onda je puno veći gušt igrat se s nečim što si ti napravio. Da. Hajmo onda još samo proći kroz ove igračke, čisto da objasnimo što je što za one koji možda su mlađi i ove novije generacije pa ne znaju kako se s tim igralo. Da, ja kad sam to donijela na svoje poduke, djeca su gledala s čuđenjem, otkud to, šta to, da, vjerujem, šta da ćemo s time, kako ćemo bojati. Ali eto, ja sam još kao dijete voljela te kliktače, kako se kažu. Dobro, čak za nju ja mislim da znamo. Da, hvali onaj. Da. Znamo što je. Ovo neću jer će preglasiti. Pa nek ruži, pa nije problem. Evo dobro. Domagoj će. Dobro. To je još uvijek negdje u... To je šuškalica. Da. Se u navijačkim. Jel da? Da, pogotovo na rukomet. Dobro što oni imaju još ovdje. Joj, to je mala zvečka. Imamo male tačke. Imamo tačke i škrinjicu. Škrinjica je dio kompleta koji je bio cijela jedna kućica. To sam ja doveo. To mi je još od kćeri ostalo. Ostatak kompleta smo u vrtiću poklonili kad je ona odlazila iz vrtića. Divno. Prekrasne su te stvarno tradicijske igračke. Svaki put me nekako vrate. I mi smo Hrvatska dosta individualna. Baš i po tome. I specifično je po tim načinu izrade i crtanja. Tako da slikanja po njima. Tako da je to nešto što treba očuvati. I prenijeti djeci. Da djeca mogu prenijeti dalje svojim naraštajima. Pa hvala vam puno. Hvala vama što lijepo je radionice na lijepoj akciji. Nastavite dalje, čekamo vas ponovno u studiju i samo možda još jednom za kraj da napomenemo gdje i kad mogu doći. Znači, danas na Trgu Dragutina Dominića, to je u Sesvetama, ispred Muzeja Prigorja, vani ćete nas naći, stolovi će biti, djeca će crtati i eto, svi ste dobrodošli. Od 17 do 20 sati. Tako je. Hvala vam. Hvala vam puno.